Jednom davno, davno, živio je jedan dječak. Bio je poput svih drugih dječaka. Živio je u velikoj kući s mamom i tatom, a imao je baku i djeda. Cijela se obitelj brinula o njemu i njegovala ga. No on se u sve to nije osjećao dobro. Bio je usamljen i mislio je da ga ni jedan čovjek na svijetu ne može razumjeti. Nitko ništa nije znao o njemu, a on je jako želio da ga drugi upoznaju. No njegovi pokušaji da se približi ljudima nisu bili posve primjereni. Nastojeći skrenuti pozornost na sebe, on je vrištao, skakutao, tukao se da bi dokazao da je snažan, nastojeći tako silom dobiti nečije prijateljstvo. Svi su oko njega samo uzdisali, trljajući modrice, pa bi se nastavili družiti međusobno, ne obraćajući pažnju na njega. Jednog dana zao čarobnjak Krul iz daleke začarane zemlje saznao je za tog dječaka i odlučio ga pretvoriti u... Što mislite? U koga? U ježa. Da, i još se veselio tome. Zašto u ježa? Mislite li da su mu narasle bodlice? Jesu. Ali nisu to bile obične bodlice, nego bodlice riječi, bodlice osjećaji. Svojim riječima, bodlicama, dječak je bockao i tjerao druge ljude od sebe. Boc, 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 boc. Što god bi mu tko rekao, što god ga zamolio, odgovor bi bio jedino: neću, ne želim, ne i gotovo. I baš poput ježa nastojao se sakriti u nekom kutu, da ga nitko ne gleda, da ga ne gnjavi i općenito da nitko za njega ne mari. Što se više dječak tako ponašao, to je snažnije djelovala čarolija zlog čarobnjaka Krula, pa je bio još usamljeniji. Jednoga je dana čuo da postoji daleka zemlja, daleka, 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 u kojoj stanuje dobra vila koja bi mogla skinuti njegovu čaroliju i osloboditi ga. Zato je krenuo na put prema dalekom tornju u kojem je živjela mlada, dobra vila Sana. Dječak jež je imao puno prepreka na tom putu, ali se uspio probiti do dvorca vile Sane. Prekrasna mlada vila izašla iz dvorca, nasmiješila mu se i rekla: Zdravo, dječače. Jako mi je drago što te vidim. Sjednimo, pa ćeš mi ispričati sve o sebi. Ja ću te slušati. Od vilinskih riječi dječakove podlje su se smanjile. Dječak je sjeo, otvorio usta i započeo zadivljujuću priču o svom životu, o svojim osjećajima, željama i o tome kako se osjeća usamljen, kako se nikako nije mogao sprijateljiti s drugima i kako se često dosađivao. Nikada, nigdje i nikome dječak nije pričao o tome, pa je zato njegova priča potrajala, a vila ga je ljubazno slušala, bez prekidanja. Nikada, nigdje i nikome dječak nije pričao o tome, pa je zato njegova priča potrajala, a vila ga je ljubazno slušala, bez prekidanja. Što je dječak dulje pričao, to su njegove bodlje postajale manje i tanje, sve dok nisu posve nestale. Kad se spustio mrak, dječak je rekao: Joj, mama se vjerojatno već brine. Moram požuriti kući. Doviđenja. Zbogom. Zbogom. Nježno ga ispratila vila Sana. Drago dijete, znaj,
tu je priči kraj. Ali, razmisli, tko je u životu tvoja vila sana? Tko zbilja brine o tebi? Tko te sluša? Možda je to tvoja mama. Možda vilenjak tata. Možda oni oboje. Možda tvoj brat. Možda tvoja teta. Možda tvoj djed. Bilo kako bilo, sigurna sam da postoji barem jedna vila ili barem jedan vilenjak koji te voli i kome možeš pričati. Ispričaj. Što? Pa na primjer, kako se osjećaš danas? Ili što želiš? Ili što ti je u životu važno? A što ti je u životu onako baš najvažnije? I slušat ćete. Hej, znate što? Ja sam potpuno sigurna da si ti nečiji vilenjak ili vila. Kako zna? Jednostavno zna. Dobro večer, jutro, dan. Ili dobar san. Ja sam.